Ah, ti ptico, šta ćeš ti u kavezu od zlata? Zašto ti je lice tužno? Znaš da nisi stvorena za to. Znaš da si simbol slobode. Slobode među planinama, slobode među morima, slobode među šumama. Ah, ti ptico, ne saginji glavu. Drži je visoko, više najviše. Sloboda ti priliči. Sloboda među oblacima. Sloboda među gorama. Sloboda među okeanima. Ah, ti ptico, otvori taj zlatni kavez. Ti zaslužuješ više, ne priliči ti niže. Hajde, otvori kavez. Treba da osjetiš slobodu. Slobodu među jelkama. Slobodu među ljudima. Slobodu među rekama.